Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav, dobrodošli u novo izdanje Zlatne doline. Produžen rok za prijavu interesa za interventnim otkupom stoke s poplavljenih područja, novi rok za prijavu petak 4. srpnja. Za utvrđivanje štete od poplave na poljoprivrednim usjevima još jedna analiza. Ekipa Zlatne doline u borinačkim voćnjacima, u tijeku berba višanja, urod dobar, plod sitniji. Na inicijativu Ministarstva poljoprivrede, a zbog informacija s terena da bez obzira na organiziranu ishranu stoke dolazi do značajnog gubitka na težini iste, provodi se interventni otkup stoke s poplavljenog područja. Kako bi se imali dovoljno vremena za prijavu stoke za otkup, resorni ministar Tihomir Jakovina odlučio je produžiti rok za prijavu interesa za interventni otkup na 4. srpnja. Prema ranije objavljenim podacima Ministarstva poljoprivrede s poplavom ugroženih područja, evakuirana je stoka s ukupno 589 gospodarstava i to 3285 goveda, oko 7000 svinja, 1151 ovca, 49 konja i 10663 komada peradi. Problem poljoprivrednicima predstavlja prehrana stoke koja, zabilježeno je u nekim slučajevima, gubi na težini. Stoga su iz Ministarstva poljoprivrede organizirali interventni otkup stoke. Ministarstvo je dakle uspjelo u pregovorima sa otkupljivačem postići po meni, a koliko sam razgovarao s kolegama ovdje, vrlo dobre cijene. Dakle, cijena je tržišna. Uprava veterinarstva i sigurnosti hrane Ministarstva poljoprivrede osigurat će svu potrebnu popratnu dokumentaciju koja mora pratiti stoku pri prodaji na teret državnog proračuna. Valja naglasiti kako su cijene stoke po kategorijama izražene bez PDV-a, te da je na sve cijene otkupljivač dodao još 50 lipa po kilogramu. On plaća PDV, on organizira transport, dakle naši veterinari, naša služba će besplatno odraditi popratne ove dokumente koje su potrebne za prodaju i mislim da smo sve učinili što treba. Organizacijom otkupa stoke zadovoljni su i seljaci. Cijene su dosta dobre, međutim, da li će biti to tako kako su oni izjavili, ja vjerujem da je, ali evo vidit ćemo sada sve i za svinje i za goveda. Svako zna koja je cijena, on to može pristati ili ne pristati. Tako. Znači ako pristane, onda će on to adekvatno, kao što su obećali, ja se nadam da neće biti obećanje ludom radovanje, da će to biti ispoštivanje ti 1 do 8 dana, a ljudi koji žele nastaviti sa svojom proizvodnjom i vjeruju u svoju stoku, oni će to vratiti ovdje, a mi ćemo preko ovih naših institucija obezbediti im hranu i to da mogu dalje raditi. Cijena je otkupna, komentar? Pa ne znam, teško mi je reći zašto, zato što kako se dvoje dogovore, tako bude. Tako bude. E sad ako se nekom nešto nudi, a on ne može ništa na to utjecati, onda može pristati ili ne pristati. Je li tako? Je li cijena korektna ovoga što je ministarstvo ponudilo? Pa mogu bi reći solidna, neću reći ni loša ni visoka, jer čovjeku koji želi prodati životinje, njemu je uvijek malo. Onaj koji prodaje, njemu je uvijek malo, onaj koji kupuje, njemu je visoko. Ali to je solidna neka cijena koja u ovom trenutku može pit vodu, što se kaže. Ja sam zadovoljan. Ako bude kako je dogovoreno cijena i novci, bit ću zadovoljan. Cijena je 19 kuna, tako su mi rekli, za prasce. E sad dalje ne znam, a isplata bi bila od 1 do 7 dana. Da li će to tako biti kako je rečeno, vidit ćemo. Pa ne, nije tako. Mi smo osigurali hranu. Isporuka hrane ide redovito. Ja moram pohvaliti naše ljude iz savjetodavne službe da rade dan i noć, da se stvarno vrhunski, imamo problema s tim skladištima. Jedno skladište je otkazalo nam i tako dalje. Vrlo teško je naći ovdje mjesto gdje ćemo to uskladištiti, kako isporučivati. Ali ljudi iz savjetodavne službe redovito rade. Tu su dežurni, a ako negdje kasni isporuka jedan dan, istog momenta se intervenira i hrana se dostavi. Hrane ima osigurano. Razlog iz kojeg pitam, hranu jesu medijski natpisi, i čujemo i same seljake koji imaju nekakve određene pritužbe da ne dobivaju dovoljno količine hrane, da nema, pa nas zanima. Sad ja ne mogu tako razmišljati iz jednostavnog razloga što isto tako imam informacije da je hrana odlična,
Ja sam juče bio sa jednim od gospodarstvenika iz Gunje koji je rekao da razmišlja da li će prodati iz jednostavnog razloga što su sada, on ima neki 60 komada bikova, dakle ne malo, jel? Da je to kaliranje jel, u kilaži prestalo jer je počeo, krave su malo došle sebi, odnosno bikovi došli su sebi i počelo je sa ishranom kvalitetno. Moram reći da mi stvarno kvalitetno ishranu daje. Procedura prijave za otkup stoke, pojašnjavaju iz resornog ministarstva, traje svega 5 minuta. Potrebno je tek ispuniti jedan formular. Uzimamo žiro račun, banku, njegov OIB, jel, odnosno broj, matični broj OPG-a i tak dalje, gdje se nalazi, dakle podatke gdje se nalazi stoka, ako nije kod njega doma. Evo sad smo imali ljude iz Trošinaca koji drže stoku kod sebe, jel? Ali isto tako, dakle uzimamo podatke gdje je stoka i onu vrstu stoke koju on želi prodati, koliko komada i tak dalje. Kako bi svi imali dovoljno vremena da prijave stoku za otkup, ministar Tihomir Jakovina odlučio je produžiti rok za prijavu interesa za interventni otkup stoke na 4. srpnja 2014. godine. Svi zainteresirani mogu se osobno javiti u Stožer za zaštitu i spašavanje Vukovarsko-srijemske županije sa sjedištem u osnovnoj školi u Vrbanji. Sve dodatne informacije poljoprivrednici mogu dobiti na broj telefona Stožera. Na poplavom zahvaćenim područjima Županjske Posavine do daljnjega će biti prisutni predstavnici Ministarstva poljoprivrede kao i svih potrebnih službi i agencija iz nadležnosti ministarstva kako bi bili na usluzi poljoprivrednicima savjetom i uputom. Kako bi se ustvrdila šteta od poplave na poljoprivrednim usjevima na području Županjske Posavine, načinit će se još jedna analiza i to na osnovi ortofoto snimke stanja na terenu 25. svibnja, najavio je ministar poljoprivrede Tihomir Jakovina, pošto je u Vrbanji razgovarao s poljoprivrednim proizvođačima toga kraja. Napravit ćemo još jednu analizu na osnovi ortofoto snimke od 25. svibnja i usporediti to sa snimkom od 21. svibnja, kako bismo dobili cjelovit pregled ukupnih poplavljenih poljoprivrednih površina, rekao je Jakovina i objasnio kako će se na osnovi ortofoto snimke od 25. svibnja vidjeti stanje na poljoprivrednim površinama koje su bile poplavljene zaobalnim vodama. Podsjetio je da je na području Županjske Posavine poplavljeno nešto više od 7800 hektara poljoprivrednih površina. Na pitanje novinara dokle se došlo s analizom uzoraka tla poljoprivrednog zemljišta s područja općina Drenovci, Gunja i Vrbanja kako bi se načinila analiza osnovnih agrokemijskih svojstava, mehaničkog sastava i ukupnog sadržaja teških metala, Jakovina je odgovorio kako rezultati analize još nisu poznati, ali on očekuje da će biti dobri za poljoprivrednike. Doing, zastupnik za MTU Onsite Energy predstavlja. Bioplinska postrojenja po principu ključ u ruke. Iskoristite raspoloživu biomasu i pretvorite ju u korisnu električnu i toplinsku energiju uz pomoć naših sustava. Naša bioplinska postrojenja su visoko učinkovita s velikim prinosima bioplina. Najbitniji dio bioplinskog postrojenja je kogeneracijski sustav. Odlike naših kogeneratora su visoka učinkovitost, pouzdanost, robusnost. S kogeneratorima serije 400 i serije 4000 pokrivamo snage od 100 kW do 2 MW. Nudimo velik broj mogućnosti te se prilagođavamo zahtjevima korisnika. Ako želite najbolje, izaberite MTU Onsite Energy. U nastavku o stanju u šumarstvu Vukovarsko-srijemske županije, Hrvatske šume poznato je najveći dio dobiti mogu zahvaliti upravo ovom području, no više puta isticana nepravda kada je riječ o centralizaciji, a nije dobro primljena ni vijest o mogućem otpuštanju velikog broja djelatnika. O tome je govora bilo i na sjednici Županijske skupštine, a za sada je navodno najcrnji scenarij izbjegnut, iako su, podsjetimo, resorni sindikati prije otprilike 2 mjeseca iznijeli podatak kako će otpušteno biti i 100-tinjak djelatnika Uprave šuma Podružnice Vinkovci.
Nakon što su iz Hrvatskih šuma najavili restrukturiranje koje predviđa 500 do 700 djelatnika viška te izvanrednog sastanka održanog od strane Gospodarsko-socijalnog vijeća Vukovarsko-srijemske županije, na kojem je izraženo veliko nezadovoljstvo najavljenim promjenama, posebice jer poslovanje uprave šuma podružnice Vinkovci je pozitivno, a gubici i radna mjesta u drugim podružnicama pokrivana su upravo novcem iz Vinkovačke. Najavljeni drastični rezovi na koncu su izbjegnuti. Ja podržavam ako smo raspravljali, zaključivali i tražili da se to ne događa, da se ne daju otkazi. Sve ono što je smanjeno da broj radnih mjesta ostane interes. Interesno je svakako da pozitivno Hrvatske šume u prošlom Vinkovci pozitivno posluje, ali isto tako nam je interes da one dobi koje se ostale se vrati nazad i ostane ovdje. Što se tiče samog procesa restrukturiranja i uprave šuma podružnica Vinkovci, mogu reći ono što sam rekao i na početku balade, puno vike nizašto. Dakle, uspio sam na osnovu i naših rezultata i našeg bogatstva kojim gospodarimo, dakle, dobiti potporu i čelnih ljudi Hrvatskih šuma. Dakle, nema riječi o viškovima, mogu reći da će biti još što se tiče inženjerskog kadra i stručnog kadra, da će biti, dakle, još i deficita, s obzirom da je dobar dio će otići u ove mirovine i po osobno uvjetovanim otkazima i tako dalje, po razno raznim mogućnostima kojim se pružaju. Što će reći da u Hrvatskim šumama će doći i do novih zapošljavanja. Dakle, primamo ono što je potrebno, to su proizvodni radnici. I to je i cilj restrukturiranja zapošljavati ono što je potrebno što se tiče proizvodnje. Ništa stručnog kadra, jer ga imamo dovoljno, neću reći previše, ali mislim da je dovoljno i optimalno i da nema mjesta novom zapošljavanju inženjera, tehničara i administrativnog osoblja, poglavito administrativnog osoblja. Neovisno o cjelokupnom stanju te najavama restrukturiranja i otpuštanja, stanje u šumarstvu na području Vukovarsko-srijemske županije je i više nego dobro. Dalje radimo bez nekakvih turbulencija, rezultat je takav kakav jeste, više nego dobar, pozitivan. I to je naš nekakav zalog za budućnost. Ono što sam rekao na početku svog mandata, uprava šuma, podružnica Vinkovci, bez obzira na to tko će biti na čelu, može samo bilježiti dobre rezultate i pozitivne pomake u svome poslovanju. Prva polovica godine, naglašavaju iz uprave Hrvatskih šuma, podružnice Vinkovci, kada je riječ o poslovnom rezultatu, bila je zadovoljavajuća. Za prvi 6 mjeseci to je negdje otprilike svojih 52-3 miliona kuna. Dakle, što je na prošlu godinu? Pa to je nešto manje, jer nam je i plan za ovu godinu nešto manje, ali opet je veći nego što je plan za ovo polugodište. Poveće nam štete koje smo imali, dakle, puno smo toga i vezano za ovu katastrofu koja nas je zadesila. Hrvatske šume su od prvog momenta sudjelovale u zbrinjavanju, spašavanju, evakuaciji i svekolikoj pomoći po pitanju onog gdje smo mogli pružiti, dakle po pitanju i mehanizacije i razno raznih sredstava, materijala, drveta itd. I još uvijek ćemo to raditi. Iz županije poručuju kako je prijeko potrebna stimulacija ovog prostora Lijepe naše, odnosno dodatnih ulaganja u upravu šuma Vinkovci. Prije prvenstveno pri ovom poplavljenim područjima i ostalima, drvoprerađivači, postoji klaster drvni, njima treba dati uvjete dobre, kvalitetne i za nabavku sirovine i za upotrebu da se može radna mjesta otvarati, zadržavati postojeće, otvarati nova. To je jedni put razvoja u dijelu drvne industrije, šumarstvu kao i poljoprivrede u našem prostoru. A koji prednjači po pitanju veličine šumskih prostranstava. Iako su borinački voćnjaci nadaleko poznati po jabukama, mi vas ovoga puta tamo vodimo u berbu višanja. Započela je sredinom lipnja, nasadi višanja prostiru se na 120 hektara. U berbi je zaposleno 100 osoba na sezonske vaučere, a dobar dio posla odrađuje se i strojnim branjem, tresačima i kombajnima. Ovogodišnji urod je dobar, pa je višnja nešto sitnija. Evo priče. Sezona je višanja. Tako je i u Borincima na daleko poznatom voćnjaku sezona berbe ovog voća. Nasadi se prostiru na 120 hektara, od čega je 80 hektara višanja u rodu, a 40 hektara u investicijama. U dobar ovogodišnji urod ne sumnjaju ni najmanje, unatoč ovogodišnjim, ne baš povoljnim vremenskim prilikama. Bere se s tresačima, kombajnom te ručno. Nama kao tehnolozima normalno trebamo u roku obrati višnju, to obavljamo
najčešće u roku 3 tjedna, beremo dnevno oko 2 vagona, znači mi moramo što prije skinuti znači urod zbog vremenskih prilika i dozrijevanja, tako da nam je mehanizirana berba naravno brža i obavljamo to u bržem roku. Na starijem nasadu možemo uključiti tresače zato što su voćke već starije, otpornije, znači mogu podnijeti tu trešnju i tu uglavnom beremo negdje oko 2 vagona dnevno, znači radimo sa 2 tresača i jedan tresač zamjenjuje u stvari 100 radnika. Mi smo znači ove godine, pored tresača koje koristimo na ovom starijem nasadu koje je negdje staro oko 15 godina, znači koristimo još ove godine smo uključili kombajn za berbu. On u stvari obslužuje, zamjenjuje 100 radnika, isto kao i tresač, s tim da on u stvari je puno povoljniji za mlađi nasad, zato što samo trese grane, trese komplet stablo, tako normalno da je i kondicijno stanje stabla poslije puno bolje nego kod tresača. Brže je obrati višnju strojno, no takav način koristi se na starim nasadima koji su otporniji od novih nasada na kojima se branje obavlja uz pomoć kombajna i sezonskih radnika. Strojno branje višanja s tresačima zamjenjuje 100 radnika, a upravo ih toliko radi na mladim nasadima. Inače, za ovogodišnji rad na sezonske vaučere prijavilo se više stotina ljudi, a sezona je sukladna onome što joj je prethodilo. Ova godina, znate kako je bila vegetacijska, uopće nismo maltene imali zime, bila je u stvari mediteranska klima ove godine, niske temperature nisu ni postojale, jako višnja je što se tiče cvatnje bila jako dobra, međutim i vremenski uvjeti u cvatnji, znači bili su dobri, tako da je urod ove godine onaj onakav kako smo i očekivali. Sa tih 40 hektara što imamo u rodu, znači nešto nasada koji ima 5 ili 4 godine starosti i ovaj koji je stari nasad od 20 hektara, mi očekujemo urod oko 45 vagona. Znači, vremenski uvjeti u tom periodu cvatnje i dalje, kakve su bile kiše i to sve je pogodovalo da je višnja u stvari dobro oplođena, dobar je rod. S obzirom da je dosta, znači stabla su dosta rodna, višnja ove godine nešto sitnija nego prošle godine, ali zadovoljni smo sa kvalitetom i urodom. Obročinska višnja je sorta koja prevladava u borinačkom voćnjaku i koja zahtjeva manje prskanja nego jabuka. A s obzirom na dobar urod, višnja je ove godine nešto sitnija nego prijašnjih godina, no iznimno su zadovoljni s kvalitetom. Razlog ranijeg branja višanja jesu klimatski uvjeti. Ove godine vegetacijska godina znači je nešto pomjerena naprijed, znači lani smo krenuli 21.6. ove godine 10 dana ranije 13.6. smo krenuli. Znači vegetacijska godina je nešto pomjerna za jedno 10 dana. Berba traje uglavnom 3 tjedna i mi ćemo to u roku obaviti. Pa evo, kada je riječ zapravo o višnji, koliko je ona zahtjevna kao višnja kultura? Višnja kao kultura je manje zahtjevna od jabuke, samim tim što ona ne zahtjeva neku veliku rezadbu. Znate da jabuku mora se znači rezati. Mi uglavnom višnju imamo u početku dok je investicija, znači imamo nešto ručne rezadbe, a kasnije uglavnom imamo samo strojnu rezadbu da zarubljemo vrhove i sa strana malo režemo. I sami program zaštite, znači je kraći, manje onaj, moramo obavljati prskanje, tako da u višnji obavljamo negdje od 5 do 7 prskanja, dok u jabuci je normalno puno više. Oblačinska, mi koji imamo ovdje sortu oblačinsku, ona je također isto dosta nama pogodna, kvalitetna sorta, ima dosta suhe tvari i za proizvodnju, znači dalje za preradu jako povoljna, a u tom nasadu od 120 hektara, koliko sam rekla da imamo višanja, mi imamo još i jednu konzumnu višnju koja je nešto krupnija, znači ona može ići za konzum, znači ne samo za preradu, ona je krupnija, to je takozvana sorta Kelleris. Evo, kad smo već kod sorti, koliko ukupno se evo ovdje različitih sorti nalazi? Pa mi znači imamo samo tu oblačinsku sortu, od cijelih tih 120 hektara imamo oblačinsku, samo 10 hektara imamo Kellerisa. A o pravilnom načinu berbe višanja sve zna Kristina, koja je u ovom voćnjaku pronašla sezonsko zaposlenje. Evo sad će nama Kristina pokazati otprilike onako kako je pravilno ubrati višnju, jel se to radi s peteljkom ili bez peteljke? Znači, višnju treba brati uvijek znači bez peteljke i naravno pažljivo. Za koja ispadne. Evo vidite, moramo isto paziti ovoga da one ne budu oštećene, znači i da ne budu zelene. Znači ovako jedna lijepa crvena boja. Dobro, a evo Kristina, je li tebi znači lakše brati višnju ili jabuku? Koja je razlika? Pa lakše brati višnju zato što ona se ne klasira. A ovoga jabuka se znači mora ovoga isto naravno pažljivo brat, ali ovoga ona se klasira, znači prva, druga klasa, jel? Pa evo, koja je, možemo reći, fora u jabukama? Kako njih beremo to nešto, znamo otprilike onako više na dlan?
da više na dlan, znači sad, i znači lagano je moramo primiti, znači jer ona čim je malo više, ona je već druga klasa, znači čim je malo jače stisnemo i znači nježno okrenemo samo i... I mora biti peteljka. Tako je, mora biti peteljka i to isto moramo paziti. A ovdje, znači, bez peteljke se bere. Dobro, a možemo otići pogledati sad evo u gajbicama ove višnje koje imate. Vi to znači kada se stresu, kada morate se stresu. Očistiti lišće. Tako je, očistiti lišće, očistiti grančice, znači da one, da se ne oštećuju previše prilikom, znači, prijevoza do tvornice. Idemo pogledati. Pa naravno. Znači, onako kad negdje ostane, znači, grančica ili ovako malo zelenija, znači, izbacimo je. Evo vidite. Znači, da znači to da u prijevozu se ne bi oštetila. Oštetilo, pa tako je, dok ne dođe transportom do tvornice. A višnje iz borinačkog voćnjaka odlaze u obližnju prehrambenu tvrtku za preradu voća i povrća Vinka. Prerada višnje kod nas se obavlja u tvornici Vinka. Tu se znači višnje prerađuje tako što se iskoštičava, znači ona ide u smrznutu višnju, takozvani Roland, i dalje ide u prodaju. Vinka se također otkupljuje višnju od susjednih obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, tako da je Vinka u stvari punom kapacitetom rade, jer ima dosta obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava okolo koji su se preorijentirali na proizvodnju višanja i jako se puno poljoprivrednika daje, znači, u investicije za proizvodnju višanja, jer normalno manje je zahtjevna od jabuke i je da ona iziskuje dosta berbe, znači mora se aktivirati puno radne snage, ali evo, s obzirom na uvjete kakvi su već, da imamo jako puno ljudi, može se znači naći sezonski radnika za berbu. Ukusno crveno voće možemo uzgojiti i za vlastite potrebe, ali potrebno je voditi računa o napucima struke. Znači, sama tehnologija višnje, proizvodnje višnje, treba znači normalno, kako kažemo, pripremiti zemljište, znači mora biti dobro pripremljeno zemljište i normalno sadnju zdravih sadnica obavljati u jesen. Znači odnjegovati taj nasad u investicijama, normalno njegov nasad održavanje, okopavanjem, rezidbom, znači formiranjem uzgojnog oblika, da bi u prve dvije godine obavljala se ručna berba i normalno kasnije kad ona negdje stupi u rod, negdje u petoj godini, već se pristupiti strojnoj berbi. Uz malo truda i vaš voćnjak ili dvorište može krasiti poneko stablo ovog voća. A uz to što je ukusno, valja napomenuti da su višnje poznate po svojim brojnim ljekovitim svojstvima i antioksidativnom djelovanju. Sa slatkim crvenim plodovima stigli smo do kraja još jedne Zlatne doline. Ponovno s nama budite za tjedan dana. Hvala za pozornost. Doviđenja.